Imaš, kabanc, imaš. Hajde mi navuci ovo preko rupsaka. A. To, ali izvadi mi kabancu prije toga. U rupsaku. Eto, taj glavni dio. Jeste? Kako je to? Ha? Vidi ispod mrežice. Nije to, nije to. Vidi ispod mrežice, jel? Ispod te mrežice. Je li u kesu? Nije u kesu. Čuškavo osjetiš pod rukom. To su tvoje dvije bočice za Jägermeister. Ništa, nešto prijatelj. Dobro, ništa. Evo, pa nije ovdje tu. E, to. Evo, pa nam pođe. Bravo. Hoćeš ti ovu kabancu? Evo ti, a ja ću uzeti tu. Ima je bolja. Možeš. To ću uspjeti, to sve hoću.